Tijekom proteklih emisija često smo radili police, stoliće i slično, ali danas radimo nešto potpuno drugačije. Izradit ćemo poštanski sandučić, pa pogledajmo što će nam sve biti potrebno. Dobar dan. Dobar dan. Predala sam materijal i nacrte za izradu poštanskog sandučića, pa sam našla vidjeti možda gotovo. Evo, je gotovo. Mi smo ovako malo spojili da se vidi kako gdje kaj ide i sve. Super, sad ćemo mi to dalje završiti. Puno vam hvala. Doviđenja. Osim toga, bit će vam potrebno ljepilo za drvo, drvene tiple, brava s ključem i lazura. Naš sandučić trebao bi ovako izgledati. Nacrt potražite i na našoj Facebook stranici. Za početak, stavite fronte tako da tvore oblik budućeg sandučića prema nacrtu. Prednju frontu, koja će vam poslužiti kao vratašca, ostavite za kraj. Umetnite drvene tiple i učvrstite ljepilom. S bočne strane probušite rupu i postavite bravu. Prije no što krenete s nanošenjem lazure, odredite mjesto gdje će se sandučić nalaziti. Kad se boja osuši, vaš poštanski sandučić spreman je za upotrebu. I eto, naš sandučić je gotov. Naravno, uvijek možete koristiti druge boje i dimenzije ili ga pak ukrasiti tako da prati stil uređenja vašeg doma. Što god da odlučite, vjerujemo da će ovakav poštanski sandučić razveseliti sve prolaznike.